Sljedeći govornik je politički aktivist i predsjednik udruge Siniše Glavašević, gospodin Josip Kokić. Dobro večer svima, pozdravljam sve domoljube, pozdravljam i one koji nisu domoljubi i žao mi ih je jer žive u zemlji koju ne vole, a neki čak i mrze. Moramo da spomenuti jednu osobu koja permanentno se tako iskazuje, a to je gospođa Vesna Pusić, koja mrzi sve što je hrvatsko i katoličko. Bio sam u Vukovaru na dan sjećanja, za koji sam se i sam osobno žrtvovao da dođe do toga dana, i nosio sam transparent sa sljedećim tekstom: volim Hrvatsku ne u EU, u cijelom okviru, a u sredini. Branitelji Vukovara, branitelji Hrvatske nisu dali svoje živote za neke nove tamnice zvane EU i U, već za slobodnu i nezavisnu državu Hrvatsku i za sve one koji njoj žive, a koji vole svoju domovinu. Upravo pred neki dan, kad su saznali rezultate izbora, gospođa Kosor je rekla onu Tuđmanovu izreku: sve za Hrvatsku, a Hrvatsku ni za što. A nakon 2-3 dana ona će potpisati veleizdajnički potpis i nas želiti isporučiti u tu tamnicu i talionicu naroda. Evropska unija nije unija naroda, to je unija moćnika od narođenih vlasti koje su kupljene i korumpirane, a narodi pate. U Engleskoj imate strašno puno siromaha, nedavno je bilo 2 miliona na ulicama. Ljudi su siromašni, a oni, kolonijalna sila, okolo samo grabi i za sebe ostavlja krvave tragove, kao u Iraku, Afganistanu i diljem svijeta. I da mi uđemo u takvu uniju, a to je tragedija i to se ne smije dogoditi. Ono što je važno reći još ovdje, da je hrvatski vjernički puk napušten i od Kaptola i od Grića, a nažalost i od Pape, koji zagovara naš ulazak i koji Kosorici daruje zlatno nalipero da potpiše ulazak u tu tamnicu naroda. To je ono što je tragično i žalosno za cijeli svijet. I to je na neki način dokaz da dolaze posljednja vremena kad će jednostavno zlo sa lica zemlje nestati. Hvala lijepa i ne u EU!